kolicima jučer i danas održano je na Olimpiji. To je prvi puta da se ovo natjecanje održava u Osijeku, a na njemu je sudjelovao 9 najboljih tenisača s invaliditetom u Hrvatskoj, a koji su se nadmetali u singl i parovi. Osječki gradonačelnik Krešimir Bubalo danas je najuspješnijim sudionicima ovog prvenstva dodijelio nagrade.